Pozdrav, ja sam Nemam Spektar Mihael. Danas na pregledu imamo Volkswagen Passata. Radi se o B8 modelu iz 2018. godine sa pređenih 79.000 km. Što se vozila tiče, vozila je jako uredno. Izvana nema nikakvih oštećenja, niti iznutra. Što se tiče vozila, vozila smo provjerili našim uređajem za mjerenje debljine laka. Te nismo otkrili nikakve nedostatke. Što se tiče dodatne opreme, izdvojio bih prednja LED svjetla, prednji parking senzore te prednja svjetla za maglu. Što se tiče bočne strane, izdvojio bih da dolazi s aluminijskim felgama i stražna strana, zadnja LED svjetla te zadnji parkni senzori. G-Pack ima veliki prostor, moguće je spustiti zadnju klupu ovdje, te dolazi sa rezervnim kotačem pune dimenzije. Zadnja klupa, radi se o alkantari koži, dakle sve je uredno, nigdje nema znakova trošenja, dolazi sa svojim zasebnim klima uređajem te naslonom za ruku. Što se tiče prednjeg dijela, vozilo dolazi sa sva četiri elektronska podizača stakala, grijanim i elektronskim podesnim retrovizorima. Vozačevo sjedalo je ergo komfort, dakle moguće lumbarnu potporu podesiti. Vozilo smo također provjerili našim dijagnostičkim uređajem, te nismo otkrili nikakve nedostatke, sad ćemo ga upaliti. Sve radi. Što se tiče dodatne opreme, izdvojio bi da dolazi sa grijanim prednjim sjedalima te automatskom klimom, infotainmentom i dodatnim dodirnim ekranom. Također ima automatska svjetla te adaptivni tempomat. Što se tiče vozila, vozila će biti dostupno putem Neostara, te ga je moguće kupiti putem financiranja i ostvariti godinu dana jamstva. Vidimo se na pregledu. Pozdrav!